Sretan ti rođendan, sretan rođendan, sretan ti rođendan. Sretan i čestit rođendan želimo jednom Anti Vlajić iz Zagreba. Dragi Ante, sve najbolje za tvoj rođendanski dan, da te radost i sreća prati i da ti se dobro dobrim vrati. Inače, naš Anto je iz Zagreba, kao što sam već rekao, i živi u Petrovoj ulici. Evo, to mi je dva put napisano. Tako da je iz Zagreba, da znamo iz kojeg je mjesta slavljenik. A sada, dragi Anto, sad ćemo ti iz naše redakcije uputiti one predivne rođendanske rečenice i poruke što ih upućujemo svim, ali svim slavljenicima. Poslušaj. Neka ti se ostvari svaki san, na sve druge i na ovaj dan. Neka te uvijek prati sreća i ljubav, naravno, sve veća i veća. Također, neka te dobro služi zdravlje, u svemu pronađi razlog za slavlje. Neka ti život bude pun veselja, to je za tebe moja želja. I još par riječi, evo da ti dam, sretan ti od srca rođendan. Evo ga, ustao bi od uzbuđenja dok upućujem ovu video čestitku, a sada ćemo ti još nešto pridodati. Sve što život čini lijepim, a tebe sretnim, neka ti donese ovaj dan. Sve najbolje, dragi Anto, i sretan rođendan, evo ga. I za kraj, u ime prijatelja Slavena, pomoćnoga čestitara, koji trenutno nije ovdje, i u ime njega ti isto želim sve najbolje. I da lijepo proslaviš rođendan, da naravno bude lijepo, zabavno, kreativno, edukativno, razigrano, čarobno. Pozdrav u Zagreb iz Delnica, uživaj i sretno.